Vodi li to sad po vašem mišljenju možda prema tome što cijelo vrijeme tvrdi Ivica Todorić da je njemu tvrtka oduzeta nezakonito? To ne mogu komentirati, ali da je u ovom predmetu veliki Agrokor napravljena očito katastrofalna, neobjašnjiva greška. Angažmanom i angažiranjem, dakle, vještaka, a tu se sve svodi na vještače, a ne na dolaze, koji je bio u dubokom sukobu interesa, onaj koji je to odlučio u DORH-u bi trebao promijeniti posao. Dakle, to od početka bilo osuđeno na propast, na blamažu, što su mislili da odvjetnici neće primijetiti. Odnosno branitelji, dakle, gospodina Todorića, da to neće primijetiti. A to se vidi s mjeseca. Ali dakle, to je doslovno servirano. Ovo još uvijek nema nikakve veze sa vještačenjem ovog povlačenja, nego sa uhićenjem tužiteljice koja je zapravo osumnjičena da je odavala tajne informacije optuženici u slučaju Agrokor. Sve to ima veze jedno za drugo. Ok, 5 godina traje taj postupak od uhićenja do danas. Uloženo je i državni novac da bi se vještačilo. Uvijek je to državni novac. Još dodatan izvan njihovih proračuna. Što nam to govori o DORH-u, dakle konkretno na priču? Ali evo, ne moramo ići na to o čemu govorite. Sada kad govorite o toj osobi koja je uhićena, ne znam kako se zove, ali znam tu priču i njezin suprug i neki novci, ona je ispod u hijerarhijskom lancu. Ali ona je potpisala optužnicu za Agrokor, ona je jedna od 4 tužitelja koji potpisuju optužnicu u ovom slučaju Agrokor. Da, ali ja vam govorim dakle, da imamo slučaj star 2 dana, slučaj koji se tiče dakle, njezinih pretpostavljenih. Ravnateljice USKOK-a i šefice DORH-a koja je na čelu jednog totalno monokratskog sustava. Dakle, oni su kao vojska, to nije sud. Gdje suci sude neovisno, bez pritiska, eventualno se može neki predmet dodijeliti, pa tu može biti neke arbitrarnosti, ako i to. Dakle, DORH funkcionira monokratski, što znači da je čelna osoba vrhovni zapovjednik kao u vojsci i da odlučuje o svemu. I da za to račune ne polaže nikom. U tom smislu, dakle, ravnateljica USKOK-a je također samo jedan od zamjenika ravnateljice DORH-a, ali ipak posebno izdvojen. Dakle, zbog specifičnosti njezinog ureda. Razumite što govorim?